Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje, u vijestima Kupreškog radija poslušajte. Potres pogodio Hercegovinu, epicentar 17 km od Širokoga Brijega, poznata jačina. U Tomislavgradu završena četverodnevna edukacija, komunikacija u zdravstvu. Na obilježavanju 42. obljetnice Gospina ukazanja 50.000 vjernika iz cijelog svijeta. Tomislavgrad, upaljene svijeće za 83 ubijena civila iz Drugog svjetskog rata, najmlađa žrtva imala tek 2 mjeseca. Plenković čestitao Dan neovisnosti Hrvatske. Trajno smo zahvali braniteljima i doktoru Franji Tuđmanu. Jak potres pogodio je Hercegovinu noćas u ponoći 23 minute. Potres je prema prvim informacijama bio jačine 4,5 po Richteru, međutim kasnije se ta brojka korigirala. Prema posljednjim informacijama jačina potresa je bila 3,6 po Richteru. Epicentar je prema pisanju MSC-a bio u okolici Širokoga Brijega. Prošli tjedan u ekoselu Grabovica, Tomislavgrad, uspješno je održana četverodnevna edukacija u zdravstvu za glavne sestre tehničare domova zdravlja s područja 3 županije u organizaciji Federalnog ministarstva zdravstva, Fondacije FAMI i Doma zdravlja Tomislavgrad. Cilj ove edukacije je jačanje komunikacijskih vještina medicinskih sestara tehničara sa kolegama, pacijentima i medijima. Predavanja i brojne radionice upriličili su primarius dr. Goran Čerkez, Zlatan Peršić, profesor dr. Nermina Mujagić i Irina Rizvan. Više desetaka tisuća hodočasnika iz svih dijelova svijeta. Jučer je u Međugorju obilježilo 42. godišnjicu ukazanja Blažene Djevice Marije u ovom hercegovačkom mjestu, koje je jedno od najvećih hodočasničkih odredišta u svijetu. U Međugorju od ranog jutra trajao je molitveni program. Služilo se 20 misa na 15 svjetskih jezika, a veliki broj hodočasnika nazočio je središnjoj misi u 19 sati. Svaki dan svjedočimo milost Božju koja se izlijeva na ovo mjesto. A bez obzira što vrijeme odmiče, mi nakon 42 godine slušamo tolika svjedočanstva ljudi koji su ovdje dobili milost od Boga, bilo da se radi o ozdravljenju, iscjeljenju ili životnim odgovorima koje su tražili, život im se u Međugorju promijenio. Uistinu, možemo reći da se ovdje radi o 42 godine milosti, rekao je međugorski župnik fra Zvonimir Pavičić. Kako kaže i apostolski vizitator za župu Međugorje, nadbiskup Aldo Cavalli, je radostan jer se ovdje okuplja veliki broj vjernika. Vjernici pod Ljubuških i Tomislavgradskih sela Luka, Kuka, Srajlije i Letke okupili su se u nedjelju na groblju u naselju Lug, gdje su se paljenjem svijeća i svetom misom prisjetili zločina nad 83 ubijenih i zapaljenih civila iz njihovih mjesta, kojih su 16. prosinca 1943. godine počinili njemački SS vojnici iz divizije Prinz Eugen. Na mjestu njihovog stradanja u ovo doba godine, krajem lipnja ili početkom srpnja, se održava sveta misa za sve stradale, dok se u prosincu obilježava godišnjica njihovog stradanja. Prije početka euharistijskog slavlja, kojeg je predvodio pomoćni biskup banjalučki Marko Semren, na mjestu stradanja nevinih žrtava pročitana su njihova imena, te je za svaku žrtvu zapaljena svijeća, dok su predstavnici udruge Lug Poljice položili vijenac. Na dan njihovog stradanja njemačka vojska je upala u selo i pri tome zapalila gotovo svaku kuću u selu, te su poubijali i zapalili 83 osobe, od toga 5 mještana sela Letke, 28 mještana sela Kuka te 50 žitelja sela Luga. Premijer Hrvatske Andrej Plenković čestitao je u nedjelju na Twitteru Dan neovisnosti Republike Hrvatske,
koja se obilježava 25. lipnja, te je zahvalio hrvatskim braniteljima koji su se borili za neovisnost Hrvatske. Plenković je istaknuo da danom neovisnosti obilježavamo povijesnu odluku Hrvatskog sabora o pokretanju postupka razdruživanja od ostalih jugoslavenskih republika. Trajno smo zahvalni tadašnjem vodstvu na čelu s doktorom Franjom Tuđmanom i hrvatskim braniteljima koji su utkali svoje živote za slobodu, rekao je premijer. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.